Obilne padavine prethodnih dana, ali i u prethodna 24 sata uslovile su da se pojedina parking mjesta pretvore u jezera. Jedno od njih je i ova nesređena parcela između zgrada Maksim i Normal Company, a koju građani svakodnevno koriste kao parking. Autima je nemoguće prići bez gumenih čizama, a dobar dio je neiskorišćen upravo zbog vode. Dodatni problem predstavljaju neravnine kao i kamenje pod vodom, te se ljudi lako mogu povrijediti, ali i uništiti svoj automobil. Ovakvo stanje na ovom mjestu je godinama unazad, a pitanje je kada će problem biti riješen. A ovdje je baš katastrofa, ovaj parking na ugodaren tu ima, ja mislim, jedno pola metra vode, da je ovako vidite i sami ovdje, da je baš katastrofa, ne znam, znači, ne mogu da vjerujem da je ovako ovdje ovoliko baš veliki parking, da ovo ne riješe, ovo je već evo, prije 4 godine, ovako i 5 ima, da je ovako baš katastrofa. Nekad dođem po 5 puta pa se vratim, ne mogu da priđem, ne možeš da izađeš, ne mogu, ja sam dostavljač, tu ne možeš, jednostavno ovo mora se nekako rješavati. U čijoj je nadležnosti ova parcela? Da li je u planu njeno sređivanje, te koji dijelovi grada će biti uređeni kada je riječ o parking mjestima? Od glavnog grada do emitovanja priloga nismo dobili odgovor. A situacija nije ništa bolja ni kod osnovne škole Štampar Makarije u bloku 5. Prilazi parking su u lošem stanju, pa kiša pravi problem i đacima i roditeljima. Evo vidite i sami jezero, ko voli ovako hladnoću da pliva, može da pliva i šta bi drugo rekla. U svakom slučaju treba vjerovatno to malo napraviti, jer jedno mali je, a drugo ovakav kakav je. Ne mogu i to gdje stanu, djeca direktno u lokvu ugaze. Prema posljednjim javno dostupnim podacima, u glavnom gradu ima oko 90.000 registrovanih vozila, dok Podgorički parking servis upravlja sa 6.300 parking mjesta. Kapacitet za parking mjesta postaje sve ograničeniji, pa ukoliko se ubrzo nešto ne preduzme, slike poplavljenih i nepristupačnih parking prostora postaće zaštitni znak Podgorice u kišnim danima.